E sad drugo pitanje se odnosi na... U Samoborskom bunkeru održana je 15. sjednica Gradskog vijeća grada Samobora. Među većinom tehničkim točkama na dnevnom redu, kao najvažniju valja izdvojiti usvajanje polugodišnjeg izvještaja o izvršenju gradskog proračuna. Prošlo je, ajmo reći, relativno mirno. Rekla bih, bio je buran aktualni sat, ali to je zanimljivo i mislim da je to ono što će građani jako rado čuti i što treba zapravo prenijeti sa ove sjednice gradskog vijeća. Bitno je da su sve ostale točke prošle. Ove pola godine, evo koji za nas, koje smo ovako danas i usvojili gotovo jednoglasno, je zapravo pokazalo da je grad stabilan, da financije su stabilne, da su prihodi prije svega u jednom okviru održani prema gotovo planu, a da posebice pazimo na sve rashode koji nas evo sreću i da na neki način zapravo taj višak rashoda koji smo prenijeli iz prethodne godine nismo smanjili, nego čak što više još smo ga malo povećali, čuli ste, još 25 miliona ili ukupno je to 56 miliona u tom dijelu polugodišnjeg izvješća, a to zapravo nas nekako u ovim neizvjesnim vremenima ohrabruje i daje nam zapravo vjetar u leđa da niče kod onog što se zapravo događa u lokalnim jedinicama i svjedoci smo u gradovima od gašenja javne rasvjete pa do smanjenja određenih usluga ne bi i neće se dogoditi u gradu Samoboru. Sam gradski proračun dobro se puni, tako da se građani ne moraju brinuti o mogućem padu kvalitete života. Dapače, to je glavna misao vodilja pri planiranju novog proračuna. To je sasvim sigurno. Dakle, ne pada kvaliteta života, jel, nigdje, a sa samim prihodima, dakle, vidi se da je porez na dohodak, jel, to znači da plaće zapravo rastu u cijelosti što se tiče grada Samobora. Sve ide po planu i budite uvjereni, dakle, da ono što eventualno neće biti zbog nekih razloga u ovoj godini, da sredstva neće biti negdje nestati, nego će se prenijeti kao obveza za naredno razdoblje. Čak što više promišljamo, evo upravo sada kada gradimo proračun 2023. godine, staviti prioritete na ono što je Samoborcima i gradu Samoboru za standard života najbitnije, a to je sigurno predškolski odgoj, to je sigurno dakle vrtićka dob, jel, ali to je sigurno i osnovna škola i sve ono što to nosi zapravo. Na sjednici usvojeno izvješće o radu gradonačelnice za razdoblje od početka pa sve do 30. lipnja ove godine. Pa upravo tako, cijelo vrijeme određene skupine ljudi pokušavaju nametnuti mišljenje kako gradonačelnica ništa ne radi, a evo izvještaj je pokazao što se sve radilo, a još tek slijedi do kraja godine, puno je radova započeto i u tijeku je i bit će dovršeno do kraja godine, a na samoj svečanoj sjednici Dana grada prezentirat ćemo puno detaljnije sve te stvari, zapravo i videom prikazati što se sve odradilo, pa će naši sugrađani biti još svjesni zapravo to ono što uvijek ponavljam, tko laže, a tko govori istinu. Potvrđeni su i predlozi o dodjelama nagrada grada, koje će biti dodijeljene na nadolazećoj svečane sjednici povodom Dana grada. Kao što ste vidjeli, na kraju smo najavili 15.10. svečanu sjednicu na Dan grada Samobora. Evo, pozivamo sve da se uključi tom događaju, zapravo ne prati sama svečana sjednica gdje se dodjeljuju nagrade koje smo danas isto za životno djelo i nagrade grada Samobora koje smo također usvojili na ovom današnjem vijeću, nego će biti niz popratnih aktivnosti od evo, sjećanja na naše poginule branitelje prije održavanja sjednice pa do onda kao što je to uobičajeno u gradu Samoboru već tradicija, to je zapravo Samoborska kotlovina, predstavljanje naših mjesnih odbora i gradskih četvrti koje će se predstaviti na prostoru ispred pošte koje imamo, jel, tamo je to jedan prostor ovak adekvatan za takva događanja, a nadamo se da će naši gosti koji dođu posjetiti Samobor biti zadovoljni ove godine i zajedno s nama proslaviti Dan grada Samobora. Na kraju se gradonačelnica osvrnula na prozivke od strane vijećnice Franceković, kako se zapošljavaju na rad ljudi Zagreba, a ne Samobora, vezano za izbor novog direktora komunalca. Pa rekla bih oboje, i nije jasno, a i nije leglo iz političkih razloga. Ono što me smeta, što se kontinuirano pokušava nametnuti neko mišljenje u smislu sve nekako smeta i žulja što direktor komunalca nije iz Samobora, a uopće ne gledaju njegove kompetencije. Mislim da to uopće nije fair da se na takav način kategoriziraju ljudi. Naravno da je lijepo da naši sugrađani rade u Samoboru,
ali ne vidim razlog zašto ukoliko je netko kompetentan i spreman se uhvatiti u koštac sa problemima kakvi su zatečeni u komunalcu, ne bi radio taj posao. Na kraju je istaknuto i kako se u gradu prati situacija vezana za energente, te će se reagirati bude li potrebno.